centarske pozicije. Kuk se ovdje nije oslobodio pratnje, pa se nije ni na ovoj strani dogodio koš iz neposredne blizine ovdje naše. Kalpić pokušava i uspjeva. Će to uzeti, ipak na kraju zadnji napad Kalpiću i poeni za Kalpića. Miljačića udvajaju iz Škrljeva, što je jasno. Evo i Franka Kalpića u su